Nova izložba muzeja Hirschhorn pod nazivom Osgemeos, beskrajna priča, sadrži više od 1000 eksponata, od uličnih murala i monumentalnih skulptura do svjetlih slika i osebujnih instalacija. Sve to rade braća blizanci Otavio i Gustavo Pandolfo, koji sebe nazivaju Osgemeos, što na portugalskom znači blizanci. Oni analiziraju naučnu fantastiku, hip-hop i brazilsku kulturu i sve to kombiniraju u veoma koherentan i poseban stil. Također su odlični u korištenju boje u spreju. Dva brata svoje putovanje su započeli 1987. stvarajući uličnu umjetnost u svom rodnom São Paulo. Najviše su se oslanjali na svoju maštu i to im je pomoglo da razviju jedinstven stil. Danas se njihovi radovi mogu naći širom svijeta, u i na zgradama, vozovima, mostovima pa čak i avionima. Prepoznatljivi likovi žute boje krase zidove i zgrade širom planete. Voljeli smo slikati žutom bojom jer smo imali svoju identifikaciju. Također, žuta znači nešto veoma duhovno. Posebnost njihovog stila je slikanje bez pozadine što stvara dojam da likovi izlaze pravo iz zidova. U središtu njihove umjetnosti je fantastični univerzum nazvan Tritrez, koji su braća izmislila dok su bila djeca. To je svjetao i bizaran svijet ispunjen nadrealnim slikama i likovima. Način na koji oni to opisuju je neka vrsta utopije, gdje ljudi, životinje i priroda žive zajedno, u harmoniji. Ima i nadrealistički utjecaj. Vidjet ćete kitove kako lete nebom, čovjeka kako otkopčava svoju kožu, a kako bi otkrio svjetlo u sebi. Imamo taj svijet mašte u sebi od kako smo se rodili, možda i prije nego što smo se rodili. U prvom trenutku otvaramo ova vrata, portal u ovaj svijet, u koji vjerujemo, koji živimo, samo da ga podijelimo sa svima. U središtu izložbe je velika mehanička instalacija Zoetrop, ukrašen tulipanima, gljivama, čamcima i ljudskim figurama. Braći je trebalo 11 godina da završe ovo umjetničko djelo. Volimo da transformiramo cijeli muzej na mjesto koje kada uđete unutra može dodirnuti vašu maštu i podsjetiti vas da je ona živa u vama. Ponekad zaboravimo na to. Izložba uključuje i saradnju između braće i drugih umjetnika kao što su Banksy i Marta Cooper, od kojih se mnoge po prvi put prikazuju javnosti. Izložba će biti otvorena do početka augusta 2025. godine.